Pozdrav, poštovani gledatelji, danas u emisiji na dnevnoj bazi. U proteklih tjedan dana došlo je do skoka oboljelih od gripe. Ponovno čujemo u medijima o novom soju koronavirusa, krakenu, kojeg još uvijek nema u našoj zemlji. Međutim, danas su se dva slučaja pojavila u Rumunskoj. Sve su to teme o kojima ćemo u nastavku emisije razgovarati s našom gošćom. Pozdravljam u studiji infektologinju Ljiljanu Beticu Radić. Dobro nam došli. Dobar dan. Evo, krenimo od gripe. Zapravo već u proteklom tjednu e, došlo je do skoka e, novoboljelih od gripe, a sada je počela i školska godina nakon ovih zimskih praznika, pa se očekuje zapravo nakon povratka učenika u klupe da bi broj zaraženih mogao rasti. Evo sve je to očekivano s obzirom da smo na sjevernoj hemisferi, mi uvijek pratimo što se događa sa Australijom. Dakle, Australija je već prošla taj period kada se gripa nešto u većom mjeri pojavila na južnoj polutki. Tako da smo mi očekivali da će to biti više s obzirom da su opuštene mjere, da manje ljudi nosi maske, distanciranje, ipak manje se to poštuje. Tako da su sad na neki način novi uvjeti, oni stari novi uvjeti gdje ljudi međusobno komuniciraju i naravno da se te respiratorne bolesti koje su česte u zimsko doba one se javljaju, a kako nisu bile zadnjih dvije, tri godine, upravo zbog ovih protuepidemijskih mjera, oček, zaočekivati je da će biti to nešto veći broj kojeg i bilježimo. Zapravo prije nekoliko godina o ovoj temi ne bismo uopće niti razgovarali. Međutim, nakon što gripa nekako je izostala protekle dvije godine, ponovno se vratila ove godine. To je upravo razlog tome što smo zapravo popustili sve mjere koje su bile na snazi zbog pandemije koronavirusa, evo maske za početak. Ma naravno, evo, to zimsko doba uvijek nosi sve te respiratorne viruse kojih ima jako puno. Znači, od onih običnih što rade prehladu, kao što je recimo rinovirusi, adenovirusi, RSV virusi, pa do gripe koja je ipak jedna ozbiljnija bolest za koju postoji cijepivo ipak naši sugrađani nisu baš u nekoj velikoj mjeri se cijepili naravno da je onda to uvijek problem jer mi kroz ove dvije tri godine nismo imali gripu tako da je i taj imunitet na neki način specifični i oslabio A ako se nisu cijepili onda naravno da su podložniji takvoj jednoj infekciji da možda imaju i teži oblik no, ono zapravo što nam podaci Zavoda za javnog zdravstva u Hrvatskoj govore, dakle da je ipak najveći broj oboljelih među vrtičkom populacijom i među osnovno školcima, da nije toliko velik broj ove starije populacije za koje gripa zapravo može biti smrtonosna. Istina je, većina zaraznih bolesti najviše zahvaća mlade. Zato smo uvijek rekli koju smo mi sreću imali sa koronom jer teške oblike bolesti su uvijek imali stariji, a kod mladih je zapravo to bila vrlo beznačajna u navodnim znakovima bolesti. Gripu prenose naravno djeca u školi, u vrtićima i kako mi živimo uglavnom dvije, tri generacije zajedno u kućama, u manjim stanovima, pitanje kakva su ta provjetravanja s obzirom da pitanje grijanja i tako dalje. Mislim, pa moguće da ti neki uvjeti u kojima ljudi žive su zahtjevni i onda lakše se prenosi sve te respiratorne infekcije. Eto, uvijek su one problem za one imunokompromitirane i starije. Ali eto, na, naš narod nekako nije voljan se cijepiti, nekako ne vidi, uvijek voli se liječiti kada oboli. Na sreću ipak imamo za gripu određeni lijek, njega je važno u prva možda dan, dva, tri već dat, da bi možda smanjio težinu bolesti i duljinu trajanja, ali naravno i unatoč tome stari ljudi imunokompromitirani mogu dobiti kod gripe vrlo često bakterijske sekundarne infekcije, pa često završe sa teškim upalama pluća u bolu. Ukoliko bi se sada netko poželio cijepiti protiv gripe, bi li imao imunitet? Koliko je potrebno da S obzirom da, se da još nije gripa u vrhuncu i trajače, dva tjedna otprilike treba za stvoriti protutijela, tako da je još navri... kasno je, ali još uvijek na vrijeme da se neko cijepi i da na taj način pokuša sebe što bolje zaštititi. Nakratko ćemo se odmoriti, poštovani gledatelji, ostanite s nama. Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, u emisiji na dnevnoj bazi naša gošća i infektologinja Ljiljana Betica Radić. U prvom dijelu emisije zapravo govorimo o gripi koja nam se ove godine ponovno vratila. U medijima se često spominje i imunosni dug. Zapravo nešto što je bilo očekivati nakon dvije godine života pod staklenim zvonom u navodnike. Da, čim kažete dug uvijek se to vraća s kamatama, što bi se reklo. Znači, uvijek će biti teže, nešto teže. Dakle, mi imamo cikluse prirodne kako se javljaju određene bolesti. Tako i ove virusne respiratorne, one imaju cikluse sezonske gdje svake godine su prisutne u određenoj populaciji i neki obole, neki se busteriraju, što kažemo, na način da podignu svoja protutijela, a ne obole ili obole vrlo blago. Tako dakle, da je to izostalo kroz ove dvije, tri godine. I naravno, taj naš specifični imunitet je na neki način izgubljen jer znamo da za, za respiratorne bolesti mi ne imamo trajni imunitet, nego imamo imunitet koji traje par mjeseci do šest mjeseci. Zbog toga se i za gripu ko se cijepi mora svake godine cijepiti jer taj imunitet je prolazan za razliku od nekih drugih bolesti, ne znam, ospice, kad se prebole ili kad se cijepi, to je doživotan imunitet. Sve ove respiratorne, one su u ciklusima epidemijske i endemijske i kako njih na neki način nije bilo u cirkulaciji ovih par godina, većina od nas nismo se susretali sa tim virusima i naravno da taj imunitet koji se prirodno gubio, a nije se boosterirao, je na neki način izgubljen, ali mi ipak imamo imunosne stanice, memoriske T i B koje se ipak prisjete pa se u kontaktu sa tim virusima ponovo one obnove, ali naravno evo, uvijek postoji taj neki eh, rascijep i zbog toga se i očekuje da je možda neko, neki veći broj ljudi sa možda značajnim e, smetnjama može oboliti. Dogodile su se neke promjene sa RSV virusom, dakle respiratornim sensicijalnim virusom, koji je u pravilu bio kod djece. A kako ga nije bilo par godina u cirkulaciji, sad samo pojavio i kod... Druge, drugih generacija, dakle i kod starijih ljudi, pa čak izazivao i neke malo ozbiljnije smetnje donjih dišnih puteva. Jer je to u pravilu bio virus kojeg su se imunizirala djeca do treće godine života gotovo svi, a neki bi dobili teški oblik bronhiolitisa zbog čega su trebali biti u bolnici. Tu je problem što recimo kroz ovo vrijeme e, e, pratimo i trudnice, i važno je da ni one nisu bile imunizirane ovim virusima. Tako nisu mogle prenijet na svoju novorođenu djecu koje inače imaju pasivni imunitet preko majki. 6-9 mjeseci, možda i do godinu dana, da su ta djeca posebno osjetljiva jer kroz ove dvije, tri godine, ako je neko bio trudan i rodio, nije mogao prenijeti taj specifični imunitet na svoju djecu. Trenutno je u Hrvatskoj preko 3000 zaraženih od gripe, naravno to su samo oni slučajevi koji su prijavljeni. Kako je situacija ovdje u Dubrovniku na Dubrovačkom području? Pa relativno je stabilna. Nemamo prenapregnutu zdravstvenu službu. Uglavnom ko se zadrži u bolnici to su stariji ljudi imunokompromitirani i u pravilu kada dobiju pneumoniju. Za razliku od korone koja u pravilu nije radila bakterijske superinfekcije prvih dana. Eventualno možda na kraju prvog tjedna ili tijekom bolničkog liječenja gripa vrlo često radi bakterijsku infekciju, bilo kao koinfekciju zajedno s gripom ili naknadnu superinfekciju koju se dobije u tijeku gripe i to kod starih. Tako da često imamo bakterijsku pneumoniju koja je udružena sa gripom. Eto to su ti slučajevi i naravno da smo malo zabrinuti jer su u cirkulaciji određene bakterije invazivne. Tu je prvenstveno streptokok grupe A i streptokok pneumonije ili pneumokok koji cirkuliraju i oni kako su invazivni, oni ulaze u krv i rade vrlo teške infekcije sa gnojenjima sa stvaranjem tih empijema gnojnih upala pluća i porebrice upala uha unutrašnjeg uha pa i meningitisa zbog toga smo oprezni jer se mogu udružiti jedna s drugom i virus i bakterija kada možemo očekivati vrhunac pa evo tijekom drugog mjeseca će biti vrhunac Mislim, to je svake godine otprilike prije ove korone, to je uvijek se znalo da će gripa krenuti i bili smo uvijek spremni. Ja isto ne vjerujem da će sad to biti nekakav broj kojeg mi nećemo moći opskrbiti jer već smo nekako odresirani sa ovom koronom i eto, mislim, neki ljudi su se cijepili, ima i određeni lijek za, za gripu, tako da eto ljudi su ipak bez obzira što se ne nose maske ipak stariji ja vidim da su oprezniji dakle ipak se vodi računa za razliku od prije kada vam prije bi ljudi dolazili na posao šmrcali kašjali. znate sada ipak više ljudi ako i jesu imaju neki respiratorni infekt stave masku ili se udalje malo drugačije ponašanje to je isto nešto jako pozitivno što se dogodilo ta promjena ponašanja ja kako radim cijeli život na zaraznom odjelu, uvijek sam u toj ambulanti bila s maskom. Znam da sam ono uvijek, ne znam, kad ljudi dođu ovaj, i to prije te korone, možda su ono razmišljali, oj pa zbog čega neko nosi masku. Pa naravno, to doba respiratornih infekcija da me je štitila, el, jer bitno je i količina virusa kojeg vi dobijete od neke osobe dok ona govori, djeca recimo koju pregledava tako plaču, širi se u razmaku od metra dva svi ti virusi i naravno da ste onda podložni bez obzira i na cijepivo, možete ipak dobit tu bolest. Za gripu je puno slabije cijepivo nego što je za koronu. Korona je praktički bila vrhunsko cijepivo, znači koje je izuzetno bilo neškodljivo, i efikasno. Dakle, to je jedno od stvarno najboljih cijepiva koje do sad smo imali. Što se tiče gripe, gripa ima cijepivo sa puno manje efikasnosti. Ali ipak, što se tiče teških oblika bolesti, ipak štiti, a nama je najvažnije da imamo bolest koja ne zahtjeva hospitalizaciju i od koje nećete, ne znam, ako je respiratorna, završiti na respiratoru i umrijeti. Eto, to je najvažnije. Evo spominjemo koronu. U proteklih dana možemo čuti o novom soju, o krakenu, pojavio se u Americi. Evo jutrosti vijest, dva potvrđena slučaja u Rumunskoj. Što znamo o tom soju za sada? Da, ja sam isto to samo pročitala u novinama. Što se tiče praćenja svjetske zdravstvene, oni dosta umiruju, kažu sve ove podvarijante omikrona koje su, uh, one jesu zaraznije, ali nisu opasnije u smislu da stvaraju nekakvu težu bolest. Čak i uh, Kina, koja je nama zapravo sad izvor, novih možda subvarijanti, jer ne znamo točno sve što se tamo događa, tražila je svjetska zdravstvena da se budu, da što više sekvenciraju genom, tako da se utvrde na vrijeme nove subvarijante, ipak smatra da neće uticati puno na stanovništvo evo sad govorimo o europi i našem dijelu zato što su u cirkulaciju tu brojne su varijante ljudi već imaju određeni imunitet većina ima hibridni bilo što je prebolila, bilo što je cijepljena tako da e, zapravo je dosta optimistična situacija mi ne očekujemo da bi sada nešto se ekstra dogodilo na glavce i da bi ponovo cijeli proces započeo ali je jako važno sve nove subvarijante registrirat, pratiti, e, provjeriti e, njihovu e, jakost i to, jer ako se javi novi novi e, virus nova varijanta, li e, tu je pitanje sad e, tog našeg imuniteta e, kakav će biti, jer znamo da i za ove subvarijante omikron razne e, razne subklase su e, izbjegavale imunitet. Ali kako je Omikron nije radio teške oblike, on je vrlo zarazan, ali je radio infekcije u gornjim dišnim putevima. A to je zapravo razina obične prehlade. Tako da imamo nekoliko zapravo sreće, što bi se reklo s tim koronom, s koronom, Prvo što rekla sam na početku, kao sve zarazne bolesti, uglavno je zahvaća, zah, one zahvaćaju e, djecu, a korona nije zahvaćala djecu. Onda vrlo brzo smo napravili cijepivo i došao je ovaj omikron, tako da i oni koji se nisu cijepili su stvorili imunitet. Tako da je jedna epidemiološka situacija dosta stabilna. Tako je ja mogu iz ovog mog kuta e, rezimirati. Ali evo, točno tri godine zapravo od korone. I tako se otprilike i smatralo da će trajati. E, ona već prelazi u taj jedan endemični oblik gdje će se možda u ciklusima javljati. Ono kažu korona je došla da bi ostala, tako i gripa došla da bi ostala. To su virusi koji su se polako prilagodili na ljude i oni će se javljati u ciklusima, vjerojatno će biti cijepljenja godišnja, e, i, i tako lijekovi su također e, novi napravljeni tako da jedna situacija je daleko bolja nego ako vidite u poredi bilo koju pandemiju u prošlosti. Ne znam, pandemija španjolice mislim sa minimum 20 milijuna mrtvih e, gdje zapravo nije bilo cijepiva, nije bilo lijekova, vrlo skromni higijenski uvjeti i tako mislim to su ogromne razlike dakle mi ipak živimo makar ja sad govorim o području europe znači živimo ipak u jednom svijetu gdje smo na razini te medicinske kulture stabilni gdje imamo mogućnost da se besplatno cijepimo gdje imamo razvijeno zdravstvo tako da to je sve jedna obećavajuća situacija i stabilna da možemo reći nekako da se polako opraštamo od ove pandemije Cijepimo se protiv gripe, neki da, neki ne. Što se tiče korone, isto tako, dio javnosti se cijepio, dio je bio skeptičan, ali evo činjenica je da se cijepivo u Hrvatskoj u velikoj mjeri ipak uništava, pa tako i u našoj županiji. Evo imamo posljednji podatak, doza, oko 13.000 doza mora biti uništeno zbog isteka roka valjanosti. Je, to je tako. Postojala je jedna preporuka da možda pred istek se ta cijepiva dadu zemljama koja, koje nemaju novce da kupe ta cijepiva. Ali evo, ove nerazvijene zemlje kao što je bila Afrika, oni, njih je spasio Omikron. Onda tamo nema puno starijih, nažalost, jer umiru od drugih bolesti. Tako da ove neke nerazvijene zemlje, on, one zapravo imaju problem s nekim drugim bolestima. Njih korona čak i nije toliko zahvatila koliko je zahvatila razvijeni svijet. Šteta je naravno da se cijepivo uništava, ali naravno kad iste kao rok morate, vi ne možete prisiliti ljude da se cijepe. Tu je pitanje zdravstvene kulture, ali to traje godinama. Znate, to moramo djecu od vrtića, osnovne srednje škole, kad oni postanu roditelji, onda da utiču i na svoju djecu i na druge generacije. Mislim, mi smo ipak u tom nekakvom procijepu, ne znam, ono, jugo jugoistoka neke Europe i tako gdje je možda ta neka, ovaj, neko nepovjerenje bilo malo više izraženo nego recimo u sjeveru Europe, gdje odavno oni nemaju cijepiva koja su recimo obavezna za djecu, a sva djeca se cijepe. A mi imamo obavezna cijepiva, a ne cijepe se. Tako da mislim, tu treba, to je predrasude i stavovi, to je najteže mijenjati, to treba godine i potrebno je da se vjeruje institucijama a ne možete to naredbom nekom napisati nego to su procesi kako je posljedice ipak za neke ljude ostavila korona? Često puta možemo čuti u nakon nekakvim razgovorima u skavu da se neki ljudi osjećaju dosta fizički iscrpljeni i nekoliko mjeseci nakon korone. Zapravo taj post-covid sindrom, mnogi od njih su imali problema sa gubitkom kose. Je li to sve doista tako? Kakva su vaša saznanja? S obzirom da je korona zahvatila jako veliki broj ljudi, onda smo nekako i više mogli pratiti taj post-covid kod njih. Ali zapravo svaka infekcija ima period rekonvalescencije i nakon infekcije može ostaviti određene posljedice. Tako da nije to ekskluziva samo korone. I teško je reći, ne postoji neki test specifični s kojim vi možete reći, e, sad je to post-covid mislim dogodilo se nakon covida dosta su to recimo neke smetnje koje su vezane i uz neurološke psihičke kardijalne smetnje nekad samo gubitak nekakve kondicije i tako dalje E, računa se ipak ako to prođe kroz par mjeseci do šest mjeseci da je to dobro nije ostavilo trajne posljedice, ali o tome treba znanstvena zajednica dosta poraditi, vidjeti koji bi to bili specifični testovi s kojima bismo mi mogli reći da, to je sad baš rezultat korone. Sad smo, to je jedna velika sad koš kojem su brojne bolesti, tu je opasno da se ne bi mislilo da je post korona, a neko ima neku specifičnu drugu bolest koju smo zanemarili misleći da se neko osjeća slabo jer je to samo rezultat jedne teške korona infekcije. Tako da još o tome dosta treba raditi na tome i vrlo ozbiljno tome pristupiti. Ali zapravo, evo, čak tri godine koliko je korona vladala, sve je nekako bilo stavljeno sa strane. Primjećujete li sad možda porast nekih bolesti koje smo možda zanemarivali, upravo preventivne preglede na koje nismo odlazili jer smo svi nekako zapravo bili da. okupirani samo koronom? Ja direktno ne nego što čitam i vidim naravno najveći je problem sa screeningom tih malignih bolesti. Naravno, ljudi kroz ovaj period nisu išli, a znamo godišnje koliko se tim screeningom prepozna novo oboljelih. Za maligne bolesti je najvažnije da ih prepoznate rano i da ne budu u fazi gdje je vrlo teško liječenje. Dakle, tu je sigurno došlo do propusta. Ljudi, ne samo možda zdravstvena služba koja to nije mogla opskrbiti, nego i ljudi jednostavno jer je ovo bio prioritet. I to je tako, mislim, nosit ćemo nekakve posljedice toga na vrijeme da se to ispravi, da svi, jer vidimo da izlazimo iz ove pandemije, da ponovo pregledaju. I jako je važno, ne možete vi ostaviti, imate obiteljskog liječnika, specijalista, ali vi morate znati, svak od nas, e, o zdravlju moramo sami brinuti. Dakle, mi moramo znati prema dobi, obiteljskom nasljeđu, načinu kako živimo i tako dalje, što treba nadzirati s našim zdravljem, prilagoditi se ovim nacionalnim programima, voditi računa jesmo li to proveli i tako. Mislim, niko ne može u tom zdravlju koji je neraskidiv dio nas, dakle, brinuti više o nama. Dakle, mi moramo biti ti koji to potičemo e, ja razumijem bilo bi dobro da imate stalno da vas neko e, senj iz ne znam primarne ili iz nacionalnih programa što je i bilo prije korone pa vas zovu podsjećaju i tako dalje ali mora se znati došlo je vrijeme da svak mora o sebi maksimalno brinut dakle kao što brine i za neke druge stvari tako mora i o zdravlju i Ovdje, recimo, nama bi se dogodilo da ljudi dođu i, ne znam, od gripe sad teško bolestan, kaže, joj, pa nije mu njegov liječnik, ne znam, obiteljski ga na to podsjetio. Ali u medijima, evo, vi ste nama dosta tu pomogli, pa svuda je pisalo, stalno se govorilo o cijepljenju, ne samo za koronu, nego i gripu. Dakle, evo, pred sam kraj, mislim da koja bi bila preporuka, barem što se tiče gripe, našim gledateljima? Što se tiče gripe, znamo kako se prenosi, znamo o virusu puno, imamo dobro cijepivo, još je na vrijeme da se cijepi ko se nije cijepio, a naravno, ako ste bolesni, vidjet ćete dan, dva, tri, ako ste stariji, niste se cijepili imunokompromitirani, dobro je što prije se javiti liječniku, jer sam rekla da gripa češće stvara bakterijske superinfekcije za razliku od korone. Tako da se prevenira eventualno nekakav razvoj teže bolesti koja bi mogla možda toj osobi naškoditi i napraviti vrlo teški oblik. Puno vam hvala što ste bili gošća naše emisije. Eto, hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Vidimo se i sutra u emisiji na dnevnoj bazi. Lijep pozdrav!